Želja je svakog nosioca kontaktnih leći ili naočala riješiti se svojih pomagala da mogu imati vid kao bez dioptrije. Lasersko skidanje dioptrije danas je prepoznato kao jednostavno i učinkovito rješenje u tom smislu. Lasersko skidanje dioptrije ili LASIK provjerena je brza i bezbolna metoda kojom se 40 milijuna ljudi već do sada u svijetu riješilo svoje dioptrije. Različite metode koje danas postoje omogućuju personalizirani pristup i odabir najboljeg mogućeg rješenja za vas. U svojoj svakodnevnoj praksi primijetio sam da se često ponavljaju ista pitanja i nedoumice glede skidanja dioptrije, pa ćemo danas malo popričati o tome. Jedno od najčešćih pitanja s kojim se u praksi susrećem je pitanje glede povrata dioptrije. Lasersko skidanje dioptrije prvenstveno je osmišljeno za skidanje minus dioptrije i astigmatizma. Najbolji kandidati za skidanje dioptrije su oni koji imaju do -6 dioptrija i do 2 dioptrije astigmatizma. Pacijenti koji imaju plus dioptriju nešto su manje povoljni u smislu povrata dioptrije. Naravno, ključan dio pripreme za lasersko skidanje dioptrije je detaljan predoperativni pregled, gdje se sa svakim pacijentom razgovara detaljno o mogućnostima povrata dioptrije, o bilo kakvim drugim komplikacijama, o najboljoj metodi vezano uz njegov lifestyle, posao itd. Jedna od stvari koje ljude najviše zanima vezano uz lasersko skidanje dioptrije je mogućnost nekakvih trajnih posljedica po njihovo zdravlje oka ili po vidi. Važno je napomenuti da je isključeno gubitak vida, sljepoća ili nekakve takve tragične posljedice, to je znači isključeno. Nuspojave koje dolaze u obzir su suho oko poslije operacije, privremeno zablešćivanje, ali znači tu je važno reći da se radi o prolaznim poteškoćama koje nakon najviše nekoliko mjeseci u potpunosti nestaju. Operacija laserskog skidanja dioptrije je bezbolna operacija. Traje 15 minuta po oku, nakon operacije odmah se ide kući. Radi se o lokalnoj kapljičnoj anesteziji, što znači da se samo kapljice kapaju, nema injekcija niti ništa slično. Operacija u principu ne boli, ali može se računati na nekakvu blagu nelagodu tipa pritisak ili slično tome. Mi pričamo sa pacijentom cijelo vrijeme, on je obaviješten o svakom koraku operacije i nema nikakvog razloga za strah. Ovisno o pacijentu, oporavak traje svega nekoliko dana. Kod velike većine svojih pacijenata već sutradan na prvoj kontroli primjećujem da su sasvim zadovoljni sa vidom i u roku od par dana vraćaju se na posao. U poliklinici Bilić Vision za skidanje dioptrije koristimo najmoderniju tehnologiju jer nam je glavni cilj preciznost i zdravlje očiju naših pacijenata. U tom smislu nabavljamo najmodernije lasere, najmoderniju dijagnostičku aparaturu i stalno ulažemo u edukaciju našeg kadra. Prosječni nosioc kontaktnih leća ili naočala u 35 godina nošenja potroši minimalno 50.000 kuna na svoja pomagala. U prosjeku to je 1.500 kuna po oku. Ako uzmemo u obzir da je raspon cijena za lasersko skidanje dioptrije od 3 do 9.000 kuna, to znači da već za 2 do 6 godina operacija postaje financijski isplativa u odnosu na nabavljanje leća i naočala. Uostalom, oči su vaše najveće blago. Oni su vaše najvažnije osjetilo. Stoga lasersko skidanje dioptrije sa punim povjerenjem povjerite nama u poliklinici Bilić Vision.